Jeste, ljudi dragi. Hvala ljudi što pratite moj YouTube kanal. A vi koji ne pratite, slobodno se pretplatite, pogledajte stare snimke, dajte sviđanja, proslijedite drugima dalje. A danas ću da obradim ime koje mi je jedan od vas naručio, a riječ je o imenu Bojan. Stari korijen boj se misli na strah za vrijeme bitke, a nastavak han znači slabiti, raslabiti. Znači ime znači onaj koji raslabljuje strah u bitci, da bude neustrašiv. Ajmo tako reći. Neustrašiv kada se pojasni u današnjem uobičajenom jeziku. To je značenje imena Bojan, koje je danas prilično često i još uvijek u upotrebi. Hvala ljudi što ste slušali ovaj snimak. Do sljedećeg snimka, do sljedećeg slušanja, slobodno se pretplatite, proslijedite dalje, pregledajte stare snimke i dajte sviđanje, te stisnite zvonce da budete obavješteni kada će izaći novi snimak. Zbogom!